sam ti cipelu natrag. Ne, već sam bacila drugu, tako da mi ova ničemu ne služi. Možeš ju sačuvati kao uspomenu na dan kad smo se upoznali. Želim otpjevati pjesmu koju vjerojatno znate, a pjesma je od jedne jako dobre djevojke, prekrasne. Nema riječi kojima bih je opisao. Ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati da mi je taj glupan u glavi, a trebala bih se koncentrirati. Leon, prepao si me. Kako si? Dobro. Pokušala sam te nazvati, ali posvađala sam se s tatom i nisam ti mogla javiti. Razumijem. Oprosti, molim te. Htjela sam razgovarati s tobom, još uvijek želim razgovarati s tobom. Što radiš ovdje? Možemo li razgovarati? Ne. Moramo razgovarati. Ne želim razgovarati s tobom, ali ja Diego. želim. I ne odlazim dok ne razgovaramo. Upravo je. Moramo razgovarati. Nas troje. Leon, mogu ti objasniti. Stvar je u tome da se ovaj dečko pojavi svako... Dobro, zašto se toliko opravdavaš? Što ti je on, dečko? Ne tičete se. Osim toga, ko si ti? Ja sam Diego, drago mi je. Njezin budući dečko. Samo se ti nadaj. Što to govoriš? Budući dečko, ti i ja ne razumijem. To je samo bila šala, da se malo opusti. Ne, nitko se ne opušta, budi bez brige, dobro? Zašto si ovdje? Ne tičete se. Došao sam se ispričati. Znam da sam ti stvorio probleme kod tate, a nisam to želio. I nadam se da nećeš imati problema sa svojim prijateljem. To je sve. Ne bih volio da misliš da sam bezosjećan ili nešto. Moraš shvatiti sljedeće. Ne sviđa mi se da stalno dolaziš jer svaki put kad se pojaviš stvoriš mi probleme i samo probleme. Da, znači stvorio sam ti probleme s tvojim nedečkom. Slušaj, Diego, nemam vremena za gubljenje na jednog neodgojenog primitivnog klauna, okej? Dobro, slušaj me jednu stvar. Kao prvo, nemoj biti tako napet. A kao drugo, daću ti jedan savjet. Ako nastaviš takvim stavom, nećeš dobro proći kod cura, shvaćaš? To je tvoj savjet. Ti zbog tebe. Svi koji nemaju nastavu ovdje, izlazite van. Ajde van. Tko? Kakva gospođica? Kako stojimo? Kako ide ona pjesma na kojoj si radila? Dobro? Da. Da čujemo. Ne, to nije bilo namjerno. Glasno je. Dosta.